pretpostavljam da ste mislili da ste imali uslugu zdravstvene njege u kući, u prijevodu dolazak medicinske sestre radi kupanja, previjanja, presvlačenja, vađenja krvi u kući i tome slično. Tko odlučuje o tome da se smanji zdravstvena njega u kući? O tome odlučuje patronažna medicinska sestra u suradnji sa liječnikom obiteljske medicine. Ukoliko ste u fazi bolesti, da je vaš funkcionalni status bolji nego što je bio recimo prethodni mjesec, zdravstvena njega u kući će se smanjiti na manji broj dolazaka. Što ne znači da ako vam sljedeći mjesec bude gore, da se ti isti postupci ne mogu povećati na recimo 5 puta tjedno.